slično sa ovom prelijepom pjesmom u veliku večerašnju sedmu po redu koncert pod nazivom Tebe propeta Bog. Poštovani ljubitelji crkvenih pučkih napjeva, poštovani župnići Kašta Štafilića Dondavi, drage Štafiličanke, Štafiličani, cijenjeni gosti, predstavnici grada Kašta, turističke zajednice, mjesto odbora Kašta Štafilića, bratoštre gospe Karlos, poštovani župane bratoštre gospodine Ante i dragi izvođači. Čast mi je pozdraviti vas u ovoj prilipoj crkvi Blažene Djevice Marije i sve vam zaželjeti dobrodošlicu u srcu Kašta Štafilića, sagrađenu davne 1508. godine. Dakako, posebno mi je drago u ime pučkih pivača Donji Kašteli kao organizatora vas pozdraviti što ste se svi skupa došli dati podršku i zahvalnost povodom sedme smotre korizmenih pučkih napjeva pod nazivom Tebe propeta Bože. Večeras smo ovdje da nas pjesma svih skupa uzdigne i spoji kroz starinske stihove naših djedova koji su se prenosili s koljena na koljeno i čine bogatu kulturu našeg naroda. Ta zlatna škrinja dalmatinskog čovjeka, mjesto gdje su Hrvati primili svu kršćansku vjeru i čast je večeras predstaviti sve naše goste koji će nas svoj osobiti, ali opet i zajednički način dočarati jednu gospodinovu, te nas kroz pjesmu dovesti do vrata Cvitnice i Velikog tjedna. To su naši domaćini pučki pivači Brodu Kašteli, zatim naši dragi gosti crkveni kantači iz Kašta Kamenica, te pučki pjesnik gospodin Mladen Kuzmanić iz Kašta Novo, koji će nam kroz stiku svojih pjesama na dubinu korizme i vjere još više približiti pričajući o masti, moru, primaru, težaku, majci, ocu, križu itd. Molim da ih svi skupa pozdravim jednim velikim, velikim pjesmom. Pozvala bih sada odmah na početku našeg pjesnika gospodina Mladena Kuzmanića da nas prigodnom pjesmom Maslina uvede u ovu večer. Gospodin Mladen rođen je 1963. godine u Splitu. Cijeli svoj život u Kašteli, koje su inspiracija i najljepše mjesto na svijetu. Osim što voli klapsku pismu, poznati je u proizvodnji kvalitetnih vina skupa sa svom obitelji. Za sebe voli kazati kako je pučki pismu u pokušaju. A mi, nakon izdanja nekoj prve zbirke pjesama Vrca Zanosa, možemo samo kazati da je svoj pokušaj rada u pjesničkom svijetu pokazao vjerodostojno već mnogo puta na raznim prigodama. Hvala Isuse, Marija. Evo jedna moja pisma koja se zove Zar misliš? Zar misliš da je led zlato što sija prstima, namoćen u skupe parfeme, srce okovanje hladnoćom, kad misliš sam o sebi i diraš i vodeš srce, kamena pustinja lave, tamo negdje na jugu gdje pušu vjetru i promjenu, otjera će sve te vode. Nek oni Boga na nebesima, prosluće se zvuci molitve i čutit ćeš kako plaću srca koja boli. Plameni, olujni val, vruće laveni iz obrazine, potocima će teći. U smiranju idućeg dana, kako život staje. U sunovra, morao će klikta. Kunući ljubav na vrtivu, ljubav sebišnju, ljubav verovičnju. Zaštititi u njezinu najprirodnijima pjetnje i s njome poznati druge ljude i sredine. Pa kako
Osim toga, pod vodstvom majstra Mirka Janka, pjevači žele bolje upoznati i njegovati druge, mogla bi se reći, pa i dopunske stihove. Od glasa do zborovog pjevanja, da tako proširiti i naprijediti svoje glazbene umjetničke horizonte i mogućnosti spajajući ljubav za glazbu, druženjem i suradnjom sa izvedbama kojima će sebe i Kašo Kamilovac, Dalmac i Hrvatski predstaviti svima koji vole lijepu pjesmu iz baštinske vrijednosti. Oni će nam se večeras predstaviti za 4 pjesme, i to prve dvije pod nazivom Ja se kajem došlo mili, i na kručki napjev iz Kašo Kamilovca i Obići mi ljuti, također kručki napjev iz Kašo Kamilovca. Dame i gospodo, crkveni kantači Kašo Kamilovca. Yeah.
zlato će vam crkvenika tačiva kao što kamo. Ja bih sada ponovno pozvala našeg pučkog pjesnika gospodina Mladena da na svoj svojstven način izrecitira pjesmu pod nazvom Istina. Izvolite. Oh,
Kao da svi skupa osjećamo potrebu, moramo zastati sami.
U sljedećoj pjesmi, Ptica lomljivi krila, kućni pjesnik, gospodin Vladan Kuzmanić, pokušat će nam dočarati tog malog čovjeka, slomljenih krila pred Bogom, koji traži spas i nadu prizivajući čiste suze u krilu svoje majke. Gospodin Vladan Kuzmanić. Ptica slomljeni krila. Što želiš imati ptico slomljeni krila, gdje želiš odletjeti na pustete svi, ustremiš nebo kad krila imaš slavu, vjetar visini prekida tvoj led. Tamo gdje patnja ima izvor, napiše se već mnogi što vole i blude letom potrgani krila, samo i muka mijenja svoj lik. Odbaci nemir, ptico slomljeni krila, drhtavo tijelo u sidri kao brod, plahu narav natjeraj da krene, gdje puti su čisti kao suze majke. Sada bih ponovno pozvala crkvene kantače Kašto Kambalovca da nam se pridruži. Župa Svetog Mihovila Arhanđela iz Kašto Kambalovca, kao i naša župa bezgrešnog začeća ovdje u Kašto Štafiliću, slavi blagdan Gospe Karnas. Ovo je prigoda da se u zajedničkom duhu i kroz pjesmu skupa povežemo, nadajući se da će vas poštovani crkveni kantači župe Kašto Kambalovac opet u nekom budućem događaju pridružiti. Oni će nam se sada opjevati još dvije pjesme posvećene korizmenim danima, a to su Na rajskom drvu od nepoznatog autora, te Tužaljka i Jeremije proroka, Dalmatinski puški crkveni napjev obratio dom Petar Zdravko Vlajić. Oh!
doživimo svu raskosnost vjere. Onoga o čemu ona govori
pripovijeda već sljedeća. U samoj završnici ovoga koncerta ponovno bih pozvala pučke pivače Donji Kašteli da nam otpjevao još tri prelijepe pjesme koje potječu iz ovih naših triju župa u Donjim Kašteli. A to su Uz nas i Isusi, Uz Isusu i Opići priljuti, Crkveni napjevi iz Kašta Stara, te Tebe propeta molim, Crkveni napjevi iz Kašta Štafilića. Pa poslušamo ih još jednom. Jesus.
Oh,
da ćemo se opet sresti i iduće godine na osmom koncertu Lučkih nabjeva pod nazivom Tebe propeta molim. Ovdje u prelijepoj crkvi bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije u Kaštela Pirića. Pučki pivači kao domaćini i organizatori ovog koncerta htjeli bi uputiti jedan veliko hvala našem župniku Don Damiru Letiću jer uvijek podrži ovakvu vrstu koncerta i dodijela nam povjerenje prostor crkve i prostor pastoralnog pomoći. Hvala i mjesnom odboru Kaštela Pirića na čelu s gospodinom Lukom Perom koji je skupa sa svom ekipom pomogao u zajedničkoj organizaciji ovih dviju večeri pod nazivom Korizmeni dani u župi Kaštela Pirić, a u okviru koncerta Tebe propeta molimo kao centralnog događaja. Naravno, tu su i grad Kaštela te turistička zajednica grada Kaštela koja nam uvijek izađu u susret, te mnogi simpatizeri koji nam uvijek pomogu na svoj tihi način, a kojima ćemo se također zahvaliti putem zahvalnice. Pozvala bih sada sve sudionike ovoga koncerta da nas pridružu i ostanu ovdje na otvaru. A to su pučki pivači Donji Kašteli, pučki pjesni gospodin Mladen Kuzmanić, te njihovi gosti, crkveni kantači Kašta Kandalca, te da nam zajedno upjevao zajedničku pjesmu Ja sam uskrsnuće i život. Zamolila bi najmlađeg, ali dugogodišnjeg člana pučkih pivača Donji Kašteli, gospodina Marka Zoraju, da nam dodijeli prigodne zahvalnice za sve sudionike ove večeri, te sve glavne pojedince koji su pomogli da se ovaj koncert održi evo već sedmu godinu za redom. Ići ćemo redom. Zahvalnice se dodijeli župniku Don Damiru Kuliću. Crkvenim kantačima iz Kašta Kandalca. Gospodinu Mladenu Kuzmaniću pučki pjesni. Gospođi Sanja Cvali, muzejski savjetnik. Treće stazane svjetla, sam svjetlo je samo.
Mračne na sile nište, bijaju kraljevi. Mi budimo jači od njih. Neka aura ovog naroda gusta, neraskidiva i jaka, neuništiva. Neka mi svjetlo svijetu vasja i dovede nas Bogu u dvore, u dvere, nikad dotaknuti zlo. Čovječe, svjetlo što stijedniš, sjajaju da progledaju svih, tamo istisnu, izbaci, zaupiti. Mi budimo svjetlo svijetu. Sveti Augustin kaže, pjevanje poput molitve Bogu. Još jednom veliko hvala svima na poziv. Vidimo se do godine opet na korisnim danima ovdje u župi Bezgrešnog Čeća Blažene Djevice Marije u Kašašta Biliću u 8. tradicionalnom koncertu pučkih crkvenih napjeva pod nazivom Tebe propeta Bog. Laka noć i Bog vas blagoslovi.